Radujem se što ste došli. Znači, okupili smo se ove godine kao i svake prethodne da pokažemo koliko su naše slamarke bile vridne. Tradicionalno svake godine slamarke učestvuju na koloniji koju organizira prva kolonija na ime u tehnici slamovistava puta i Hrvatsko kulturno prosvetno društvo Matija Gubec takođe iz Hrvatska. I ove godine je to bila 38. kolonija po redu, a na njoj, virovali ili ne, nastalo je 38 slika. Vrlo je zanimljivo, nismo tako tili, ali eto tako se potrebilo. Pozdravljamo slikare 11. saziva umjetničke kolonije Stipan Šabić, koji su došli iz Hrvatske, Bugarske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Srbije. A... A sad bi dala rič monsignoru Anišić da otvori izložbu. Čitaću pa će biti kraće. Drage slamarke, dragi prijatelji umjetnosti u tehnici slame, dragi prijatelji naše Dužijance. Što da vam kažem, kad ste vi već sve rekle i ove godine i tko zna koliko puta do sada. Svaka vaša slika, svaki vaš rad je jedna prekrasna priča koja govori o bogatstvu vašeg duha i srca, o vašoj marljivosti i ljubavi prema ovoj posebnoj umjetnosti. Hvala vam na trudu, na satima strpljivog rada da biste umjetnošću u tehnici slame obogatili naš narod, crkvu i čitav svijet. Radovi o slame usko su vezani s Dužijancom. Vjerujem da je vama kao i nama Dužijanca u srcu. Imamo već knjigu monsignora Beretića s tim naslovom. Imamo kunu s tom temom, a od ove godine imamo i novi simbol Dužijanca, to je upravo srce izradeno rijetni Dužijanca koje se nalaze u središtu srca. Imamo i Visara izrađeno do slanka. Ta dva simbola bit će ukras našeg trga ove godine. No, drugo nešto sam htio reći. Mnogi su se divili i dive se vašim radovima, vašoj umjetnosti. Rekoše neki da je divljenje početak teologije, početak govora o Bogu. Vi ste dakle zaslužne da su se mnogi divili i dive se vašim radovima. Nije to bez Boga. Vaše slike i predmeti izrađeni od slame dijele su ruku čovječijih, vaših ruku i Božijeg nadahnuća i blagoslova. Hvala Bogu na vama. Neka vas Bog blagoslovi i nadahnjuje i dade vam snage i strpljivosti i domišljatosti u radu, da još mnoge Dužijance i mnoga naša slavlja obogatite slikama i predmetima od slame, kao što smo nedavno vašim radovima obogatili i Mostarsko-Trebinjsku biskupiju i grad Mostar. Hvala našoj Jozefi i svim drugim slamarkama čije smo radove ponijeli u našu prapostojbinu da u okviru manifestacije Dužijanca u Mostaru pokažemo kao potomci onih koji su neko živjeli u Hercegovini, bogatstvo svoga duha i kulture, vjere i pripadnosti hrvatskom narodu i bunjevačkom rodu. Možda će netko reći, evo Andrija opet u Mostaru, a kako i ne bi. Pokušajte i vi koji niste bili tamo s nama zamisliti kako je to. Kad suze poteku i pomiješaju se sa znojem na vrelom mostarskom suncu, a osvježite šum rijeke Bune i mile uspomene u snažno zajedništvo i ponos koji je bio vidljiv na licu svakog sudionika toga povijesnog događaja. E ako to možete zamisliti, onda je jasno zašto, otkad smo se vratili, samo o tom pričamo. I dugo će se još pričati o Dužijanci u Mostaru, a pričat će o tom u našem starom kraju, i kruna Dužijance u Mostaru i slike o slame koje smo darovali biskupu Petru, gradonačelniku Mariju i don Nikoli. Dugo ćemo još sanjati blaga i Bunu i Mostar, ali ipak nismo izgubili vezu s realnošću. Tu smo kod kuće, u našoj dragoj Subotici, u središnjoj proslavi 113. Dužijance i ove izložbe koja je dio toga slavlja.
Stoga ovime proglašavam otvorenom izložbu radova od slame nastalih na 38. sazivu kolonije slamarki u Tavankutu. Uživajmo u ljepoti i bogatstvu ove izložbe. Hvala vam još jednom.